Centar za tehnološki razvoj u suradnji s općinom Brodski Stupnik, Lagom Posavina te volonterskim centrom provodi projekt pod nazivom Aktivni roditelji za aktivnu zajednicu. Nakon teorijskih ciklusa radionica u sklopu projekta uslijedila i ona praktična. Osnove održive proizvodnje naučili su roditelji i njihovi mališani u Bebrini. Na 4 lokacije ovdje u Bebrini, u Brodskom Stupniku, u Pocrkavlju i u Čaglinu smo evo kroz praktični dio uspostavili ove naše pokazne centre održive proizvodnje, odnosno postavili smo uzdignute gredice u koje evo sadimo i ljekovito i aromatično bilje. Do jednog grma koji ste kupili da si posadite, imamo 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7, 8 reznica. Kroz projekt, znači planirana je edukacija u trajanju 20 dana, 5 dana po grupi. Znači svaka grupa je prošla teorijski i praktični dio, sad smo evo u ovoj završnoj fazi kada evo bit će to gotovo. Uključili smo i mališane naše iz igraonica i oni sada vrijedno sa roditeljima rade na sadnji ljekovitog i aromatičnog bilja. I tako širite kadulju na svojoj površini, a danas sutra može biti i možda pola hektara i hektar. Cilj je aktivirati roditelje djece predškolske dobi, dati podršku lokalnoj zajednici i omogućiti kvalitetnije usklađivanje obiteljskih i poslovnih obveza. A radionica održive proizvodnje imala je za cilj naučiti roditelje kako da sami proizvode aromatično i ljekovito bilje. Kako na području Laga Posavina, tako zapravo i na cijelom području naše županije dominira ono nekako tradicionalno povrćarstvo. To je sve u redu, ali želimo kroz ovakve edukacije ukazati na ove neke druge uzgoje bilja od kojih mogu imati koristi, bilo da se radi o nekakvim uštedama u kućanstvu ili čak evo početi se intenzivnije baviti uzgojem nekih drugih kultura. Drago mi je da najzad tu jednu pozitivnu vibraciju mogu iznijeti iz sebe preko aromatičnog bilja i sretan sam zbog toga. Uvijek kad prihvatim ovaj tip predavanja bude nekakav izazov, jer treba izaći među ljude koji imaju vrt, pazite, mi se nalazimo u Bebri, znači to su ljudi koji su rođeni s poljoprivredom, koji je vrlo teško doći bilo što pametovati, pričati neku priču. I sad evo budem uvijek nekako, sad sam opet sretan učitelj, probudio sam tog sretnog učitelja u sebi, upravo kad uspijem, evo sad kad smo na kraju, kad vidim da ljude to zanima, kad sam uspio, ja ću reći, zaraziti pod navodnike tom idejom i željom da uzgajaju aromatično bilje. Evo, s visokom gredicom, s malom gredicom, ja zastupam minimalistički pristup. Ajmo probati, evo, na balkonu, bilo gdje na maloj okućnici uzgajati partije biljaka, naučiti se i onda iza toga iskoristiti neke površine, udružiti se, jer u uzgoju aromatičnog bilja ne možemo biti jedna druga konkurencija, čak što više. Prvenstveno zbog djece, jer ovdje nema nikakvih mogućnosti za djecu, grad je daleko, treba ih vozat, tako da je ovo bila super prilika za njih i sva što smo naučili, radili i one su sad oduševljene i idu dalje, super im je. Što ste vi naučili o ljekovitom bilju? Pa evo, strašno me to zanima, pa planiram i sama nešto posaditi doma, pa ću vidjeti. Zanimljivo je, sad trebamo malo još učiti da vidimo šta gdje uspijeva, pa ćemo vidjeti. Što vam je posebno od ovog ljekovitog bilja zanimljivo? Pa evo, ova menta mi je zanimljiva, dobar je miris i ona mi je onako ostala u sjećanju, pamćenju, pa bi prvo nju recimo doma imala. Sadiću češće. Što ste zasadili? Biljke. Aj pokaži nam gdje su te biljke. Koju si ti posadila biljku? Tamo onu. Dobro, je li bilo teško? Kako je bilo danas? Dobro. I što ste sadili? Cvijeće. Reci mi, jel ti se sviđa ovaj ovdje vrt mali? Što misliš o tome? U tome su... Tu ja ovako kopam preveliko. Malo veliko, ali uspio si. Kopa sam tamo. I zlijevo cvijeće. Što si zasadio? Cvijeće. Ti se sviđa ovdje, što misliš o tome? Jel to teško raditi na toj zemlji? Ne. Mislim da je ovo sve skupa najbolje radi djece, jel, radi druženja, radi samih nas koji baš nismo upoznati. Recimo za ove neke biljke ovdje uopće nisam nikad ni čula, pa evo,
to mi je prvenstveno najbolje. Svidjele su mi se recimo ove biljke, nešto poput mente što miriši, onako baš što je evo, gospodin pričao da je jako zdravo i da, kažem, nisam nikad čula za to, a može biti jako korisno. Sigurno će naći mjesto i u vašem privatnom vrtu? Pa ja sam vam da hoće, da. Jeste li razmišljali o daljnjem zapravo razvoju ove priče, zapravo u vlastitoj proizvodnji? Pa nije loše, mislim, može se kod kuće, kažem, svašta raditi, samo što mi dosta o tome ni ne znamo, dok nemamo ovako nekakve edukacije ili nešto, ni ne razmišljaš o tom šta bi zapravo mogao napraviti sam za sebe. Super, super je, jako lijepo. Zašto ste se priključili? Pa zbog djece najviše. Ima malu i njoj je lijepo. Ide u igraonicu i onda super joj. Rekao, idemo kod kuće, smo slobodni. Rekao, zašto ne bi, nek se malo igraju, nek se druže. Super je. Što je mama naučila u ovom projektu? Pa svašta. Ima lijepog cvijeća, sadnica, za koje nisam ni znala i eto. Super je. Škola je kao davatelj usluge prostora. U sklopu ovog projekta igraonice sudjelovala je u ovom dijelu održivog razvoja, tako da su danas u vrtu škole postavljene visoke gredice koje su zasadila djeca polaznici igraonice sa svojim roditeljima i koje će ostati ovdje u sklopu škole za daljnju edukaciju naših učenika o održivom razvoju. Vidim da zapravo cvijeće, prirodu ovdje jako volite. Tako je, mi se trudimo da okoliš škole bude lijepo uređen. Kao što možete vidjeti, iza škole nalazi se voćnjak starih vrsta jabuka, imamo šljivik, imamo zasađene orahe. Ima limun. Svi su ovi roditelji prošli ciklus teorijskih radionica. Prvo smo krenuli sa motivacijsko-psihološkom podrškom, uključivanjem zapravo u aktivnosti projekta, poticanjem za međusobnom suradnjom, druženjem i zapravo interesom u rad i život lokalne zajednice. Zatim smo proveli edukaciju osnove poslovnog planiranja, paralelno s njom je krenula i edukacija osnove održive proizvodnje i znači sada nam ostaje još samo radionice za poticanje samozapošljavanja, gdje isto evo govori se o svim mogućnostima samozapošljavanja, aktiviranja kroz nekakva udruženja, klastere ili nekakvo samostalno uključivanje u postojeće obrte, tvrtke, OPG-ove ili pokretanje novog. Naša uloga je od početka bila što se tiče osnivanje udruge za djecu Bubamara i cijeli proces što se tiče izrade statuta, te potpora na cijeloj LAG području. Kao što su svi upoznati, LAG Posavina je područje koje pokriva 7 općina i svi 7 općina je i uključeno na ovom projektu. Što se tiče našeg poslovanja i našeg rada, cilj je razvoj naših sredina, ruralni razvoj koji potičemo kroz mjere ruralnog razvoja koje su evo i raspisane ove godine. Određeni ljudi s našeg područja, OPG-ovi, poljoprivredna gospodarstva, mi smo njima na raspolaganju ukoliko trebaju nekakve savjete ili što se tiče izrade poslovnih planova, ali i koordinacija u suradnji sa razvojnom agencijom CTR-om. Kao jedan od rezultata aktivnosti je i otvaranje igraonica za djecu i to na čak 6 lokacija. Krenulo je od igraonica u Brodskom Stupniku i znači putem projekta smo opremili igraonice. I znači provodimo ih na 6 lokacija putem projekta. Nakon projekta plan je putem udruge nastaviti provoditi igraonice. Evo, dobili smo suglasnost ministarstva za provođenje kraćeg odgojno-obrazovnog programa. Znači bez jednog komentara, evo to je jedna mala pohvala. Potiče se djetova kreativnost, individualno razmišljanje, mišljenje, sam vokabular, poticanje novih riječi, isto tako motorika. Uvijek potičemo da su to nekakve stvari koje djeca mogu sama napraviti, da to nisu kupovne stvari, da je što više izražena njihova kreativnost. Uz to su i pričice, pjesmice, igre, sad smo trenutno i na folklornom dijelu, malo starinske pjesmice, starinske igre, tradicija u stvari. Jo. Djeci je super, u stvari nešto novo, nešto što oni još do sad nisu vidjeli. To su mi aktivnosti koje su još i zanimljivije više nego što bi kod kuće mogli napraviti.
brzo uče, upijaju nenormalno, treba im dati što više poticaja da oni što više mogu razvijati svoje intelektualne sposobnosti. Opremili smo igraonice, u sklopu te igraonice imamo, znači, proveli smo malu olimpijadu koja je bila u Pocrkavlju, koje su bile, znači, djeca sa svih lokacija. Zaposlene su 4 odgojiteljice koje su prošle edukacije da bi mogle provoditi rad s djecom. Imamo još završenu priredbu negdje u 10. mjesecu. Evo, sad imamo, znači, imali smo nekakve edukacije za biljnu proizvodnju. Djeca su sudjelovala zajedno sa roditeljima i odgojiteljicama na tom, znači, projektu. Sadili su sami, mislimo da će to biti to veliki plus, znači, bilo za same roditelje koji su u sklopu tih edukacija mogli, znači, nešto novo čuti, možda se i same samostalno početi baviti proizvodnjom nekakvom, bilo osnivanjem OPG-ova ili nekakvih poduzeća. Isto tako, djeci od malih nogu, znači, pokušali smo usaditi ljubav prema biljkama, prema biljnoj proizvodnji, prema ekološkom uzgoju. Projekt je najvećim dijelom sufinanciran sredstvima Europske unije. Projekt se financira sredstvima Europske unije iz Europskog socijalnog fonda kroz program širenje mreže socijalnih usluga u lokalnoj zajednici faza 3. Vrijednost projekta je gotovo 900.000 kuna. 97% je financirano sredstvima Europske unije. Ostatak nositelj projekta financira, to je CTR Razvojna agencija Brodsko-posavske županije. I evo, ja moram još samo istaknuti da smo baš ponosni na naše partnere Lag Posavinu i općinu Brodski Stupnik, koji su, evo, maksimalno se angažirali i dali svoj doprinos neovisno o tom dijelu sufinanciranja projekta, ali trebalo je i sve ove gredice dopremiti. Ali sav trud i rad se isplatio. Zadovoljna su djeca, roditelji i autori projekta koji će uz edukacije te motivacijsko-psihološku podršku roditeljima nastaviti kroz osnovanu udrugu s provođenjem igraonica i kada projekt u studenome bude službeno okončan.